Dobrodošli na kanal Kodeks Militarija. Petak rano ujutro 13. lipnja 25. godine Izrael je pokrenuo najveći zračni napad na Iran do sada. 200 zrakoplova je poletjelo prve večeri, a napadi se nastavljaju tijekom vikenda u operaciji koja će, kako kažu Izraelci, trajati tjednima. Iran je odgovorio masivnom baražom dronova, balističkih i hipersoničnih projektila koji su padali po Tel Avivu, Haifi i drugim izraelskim gradovima. Dok se ovaj video snima, udari obje države se nastavljaju. Ovi napadi su bili otkriveni u medijima nekoliko dana unaprijed, ali ono što je različito ovaj put je da su napadnuta nuklearna postrojenja. Do sada se to smatralo neprihvatljivim, ali Izrael sve manje razmišlja o tome kako će ostatak svijeta reagirati i napravio je sve što je mogao da eskalira sukob s Iranom, koji komotno možemo nazvati ratom na ovoj točci. Napad je došao 2 dana prije planiranog 6. sastanka SAD-a s Iranom oko prestanka proizvodnje atomskog oružja. A nakon serije publikacija Međunarodne agencije za atomsku energiju, koja je upozoravala na sve veću količinu dostupnog obogaćenog urana na raspolaganju Iranu. Prije pola godine snimio sam 3 videa na temu izraelskih i iranskih mogućnosti za napad i obranu. Sve izneseno u tim videima je još uvijek aktualno i pogledajte ih ako želite dublji kontekst i tehnička objašnjenja. Poveznica će biti u opisu videa. Izraelski napad je počeo akcijama komandosa. Komandosi su se infiltrirali u Iran tijekom nekoliko posljednjih mjeseci koristeći špijunske metode i postepeno su izgradili skladišta streljiva. Dronovi i oružje je krijumčareno u dijelovima, a nije isključeno i da su neke komponente izrađene u Iranu preko 3D printera. To uključuje dronove, slično onima korištenima u Rusiji nedavno, čak i sličnih lansera u kamionima, te rakete Spike dometa do 30 km, lansiranima sa zemlje. Dronovima i raketama su napali iranske sustave protuzračne obrane, lansere i radare i otvorili put zračnim napadima. U Teheranu su izgleda izgradili čitavu bazu za dronove iz koje su pokrenuli napad na pojedince koje su željeli eliminirati. Izrael je čak objavio video komandosa kako pripremaju napad i snimke udara, koje jasno pokazuju da se koristi nekakva raketa, skoro sigurno Spike. Ti videi znači 2 stvari. Prvo, da Izrael želi pojačati kaos u Iranu, jer sad svatko može biti špijun, a to u režimu koji nikada nije bio posve stabilan, stvara niz problema. Drugi je da su komandosi vjerojatno izvučeni iz Irana, jer nema smisla otkriti da su tamo i onda ih ostaviti tamo. Ne znamo točno kako su izvučeni, ali izraelski teretni zrakoplovi u niskom letu iznad Sirije indiciraju da je možda u Siriji uspostavljena prednja baza iz koje su helikopteri izvukli komandose po obavljenoj misiji. Degradiranje iranske zračne obrane je otvorilo put za izraelske zrakoplove, njih 200 ili 65% izraelskog zrakoplovstva, koji su te noći i u subotu ujutro udarili u 5 valova. Na snimkama koje je objavio IDF vidimo da su F-16 pretrpani gorivom, 2 konformalna tanka i 3 podvjesna. To znači da imaju domet da uđu u Iran. Vidimo rakete Rampage i gondole za navođenje raketa Popeye, ali zanimljivo i velik broj JDAM-ova koji imaju bitno manji domet od tih dalekometnih raketa. Osim meta u samu granicu, da bi se s njima pogodilo išta unutar Irana, bilo je nužno ući u iranski zračni prostor, što je gotovo sigurno i napravljeno. Naravno, snimke ne otkrivaju svo oružje. Vjerojatno je da su korišteni zračno lansirane balističke rakete Air Laura i tajni Zlatni horizont, varijanta trenažne rakete Plavi vrabac. Obožavam ova izraelska imena. Prvi valovi su ciljali iransko vodstvo u bunkerima i zgradama, te nuklearna postrojenja u Natancu i čini se Fordovu u petak, te Isfahan u subotu, te postrojenja za proizvodnju raketa u Tabrizu. U Natancu su pogođena nadzemna postrojenja za obogaćivanje urana i elektrana, vjerojatno s ciljem da se u podzemnim halama prekine opskrba struje do centrifuga, što bi ih moglo oštetiti s obzirom na ogromnu brzinu rotacije koja se odvija u njima. Fordov je potpuno ukopan, no uvijek je moguće napasti ulaze u podzemne hale. Iranska obrana je prividno bila u kaosu, razumljivo s obzirom na ubojstvo njenog vodstva i napade na nju. Izrael je navodno prevario iranske generale i zadržavao ih na sastanku dok udar nije došao. Kako točno, ne znamo, pa možemo reći da je ovo samo glasina. Zanimljivo je da na nebu iznad Teherana vidimo klasičnu protuzrakoplovnu artiljeriju koja pokušava nešto pogoditi, što je s modernim zrakoplovima manje više nemoguće. No Izrael je koristio dalekometne dronove koji lete niže i sporiji su, pa je za očekivati da je pokoji bio i oboren. Iran se hvalio s 2, pa 3 F-35, zarobljenim i ubijenim pilotima, no nikakvih dokaza za to nema.
Iz nekoliko slika koje bi trebale predstavljati oborene zrakoplove ne vidi se točno ništa. Iako, rušenje pokojeg zrakoplova 4. generacije bi bilo gotovo pa očekivano, s obzirom na količinu letova i snagu protuzračne obrane. No, za sad to nismo vidjeli. Sve u svemu, izraelski udari su bili brutalno učinkoviti i navodno je njihov uspjeh iznenadio čak i izraelsko vodstvo. Ubijena su 2 čelnika iranskih vojnih snaga, čelnik iranske revolucionarne garde i čelnik redovite vojske. Pa čelnik zračnih snaga, čelnik protuzračne obrane, te još 30-ak visokih časnika i barem 6 nuklearnih znanstvenika. Ovo je vrlo ozbiljan udarac vojnom vodstvu. Uz njih je poginulo i 100-tinjak iranskih civila uz više stotina ranjenih. Daljnji udari u subotu su, nakon iranskog odgovora, ciljali zračne luke i iransko zrakoplovstvo. Naftna i plinska postrojenja, poput najvećeg nalazišta plina na svijetu Južni Pars, na kojima bukte strahoviti požari, te postrojenja za proizvodnju raketa. Izrael je rekao da će napasti ekonomske ciljeve ako rakete budu padale na njegovu civilnu populaciju i to je i učinio. Izraelski zrakoplovi su izgleda napadali uslijed dana i više nisu trebali noć za sakrivanje, a snimljeno je kako se tankaju gorivom preko Sirije. Također su izjavili da su F-35 letjeli iznad Teherana, što znači da je Izrael postigao zračnu nadmoć nad Iranom. Izrael ima 7 zračnih tankera, što zapravo nije puno s obzirom na broj lovaca koje je podigao u zrak. To će biti ograničenje ako se želi probiti dublje u Iran. Također, u zraku su viđeni iranski lovci F-4 i F-5, vjerojatno u patrolama protiv izraelskih dronova. No također, postoji vijesti o evakuaciji iranskog zrakoplovstva na istok zemlje, izvan dohvata Izraela. Koliko znamo, zračnih bitaka nije bilo. Ako već do sada nije bilo dovoljno jasno, ovo znači rat, sustavnu kampanju erodiranja ne samo vojnog vodstva i nuklearnog i balističkog programa, već kampanju protiv izvora prihoda kako bi se dugoročno degradirala čitava država Iran i njena mogućnost da proizvodi napredno oružje. Nakon nastavka udara, jasno je da se radi o sukobu koji neće biti gotov u 2 večeri, kao što se dogodilo prošle godine. Pogledajmo sad kako je Iran odgovorio. Mogućnosti dalekometnog udara smo već obradili. Let 100 šaheda je slijedilo 150 balističkih projektila koji su padali po Tel Avivu. Vjerojatno je najmanje 7 probilo izraelsku obranu i pogodilo mete. Potvrđeno je da je pogođena zgrada izraelskog stožera, a na snimkama vidimo i da je lanser za Davidovu pračku unutar Tel Aviva ciljan i navodno je jedan oštećen. Preciznost iranskih projektila se i dalje ne čini sjajnom, te je očito da je potrebno da ispale čitav volej od 10-ak raketa da bi garantirali i prolazak kroz obranu i pogodak na metu veličine zgrade. Ono što je zanimljivo je da imamo snimku nečeg što može biti samo hipersonični krstareći projektil. Ništa drugo ne bi moglo doletjeti pod ovakvim kutem i ovom brzinom. Ovakve projektile nije nemoguće presresti, ali je vrlo teško, o čemu bi trebao napraviti video uskoro. Izraelsko vodstvo je nastavilo koordinirati akcije iz pripremljenih bunkera, a poginulih nije bilo puno, uz nekoliko 10-aka ranjenih. Ne čini se da su ciljane civilne mete, ali preciznost iranskog oružja varira, od očito vrlo preciznih udara na pojedine lansere do starijih raketa koji imaju problema pogoditi neboder. To znači da će kolateralnih žrtava, nažalost, uvijek biti. Iran je izjavio da cilja izraelske zračne luke kako bi spriječio izraelske zrakoplove da napadaju Iran. Što se tiče presretanja, balistički projektili se idealno presreću u svemiru, što se teško može vidjeti sa zemlje. Za to služe sustavi Arrow i američki THAAD. Vidjeli smo projektile koji se lansiraju u zadnji tren, željezna kupala ili moguće Davidova pračka. No čak je i ona, uz Patriot, dizajnirana da presreće balističke projektile u trenutku dok ulaze u atmosferu na 15 km, kad su sporiji, kad njihove krhotine još mogu izgoriti visoko na nebu. Obaranje projektila nekoliko stotina metara nad gradom je posljednji očajnički pokušaj. Čak i kad je projektil pogođen, krhotine će pasti po širokom području, izazvati štetu i potencijalno žrtve. Iran je zaprijetio novom raketom Khorramshahr 4 Khaybar, dometa 2000 km i bojne glave do 2 tone. Veličina bojne glave bi bila glavni napredak u odnosu na postojeće sustave. Koliko god Iran često preuveličavao performanse svog oružja, činjenica jest da je pokazao da ima sposobnost probiti izraelsku obranu i pogoditi pojedine mete, što upućuje da su novi projektili sve precizniji. No proizvodnja dalekometnih balističkih raketa je skupa i kompleksna.
Svaki takav projektil na zapadu košta minimalno 10 ili više milijuna dolara, te čak i država veličine Irana ne može dugo izdržati takvu razmjenu. Izraelski napad zrakoplovima je koristio puno jeftinije streljivo i puno je održiviji na dulji rok, naročito s obzirom da ako Izraelcima i ponestane dalekometnih zračno lansiranih raketa, ima JDAM-ove, a njih SAD u svojim zalihama ima neograničen broj. To nisu rakete Atakams ili Patriot koje su SAD-u sporedne. Glavna snaga SAD-a je njegovo zrakoplovstvo i ono je vrlo dobro opremljeno, a time automatski Izrael. Razmještanje američkih baterija THAAD i Patriot u Izrael pokazuje zašto Ukrajina više ne dobiva rakete za protuzračnu obranu. Iranski udari u subotu navečer na Haifu su bili intenzivni i čini se da pokazuju rafineriju i skladišta nafte kako gore. No glavno pitanje je da li Iranu ponestaje raketa za dugoročnu razmjenu paljbe. Moguće da su izraelski udari uspješno degradirali određen broj lansera i skladišta, da je proizvodnja ozbiljnije pogođena i da se iransko vodstvo pokušava orijentirati pod novim zapovjednicima. Navodno odgovor na Izrael treba uključivati 1000 raketa, ali zbog gubitka vojnog vodstva i izraelskih napada to nije bilo moguće organizirati. Nije poznato koliko projektila Iran točno ima i koje vrste, no nakon razmjena ove i prošle godine upitno je da li je to još jedan ili nekoliko velikih udara. 22. godine aktualna je bila brojka od 3000 projektila, a nedavno se spominjalo 2000 iz izraelskih izvora. Također, vjerojatno je da je Iran ovaj put koristio svoje najmodernije rakete, kojih pak sigurno ima najmanje. Kako sam rekao, ovaj put se ne čini da će ovaj rat brzo završiti. Stanovništvo u Gazi se, jasno, otvoreno veselilo udarima na Izrael, a Izrael je nastavio bombardiranje tog pojasa, kao što čini već 2 godine. Međutim, iranski saveznici, Huti, Hamas i Hezbollah, su za sada tihi i čini se da neće pružiti značajniju podršku Iranu, nakon što su ih SAD u slučaju Hutija, Izrael u slučaju Hamasa i Hezbollaha izmrcvarili u proteklih 1-2. Hutiji su se pridružili udaru na Izrael, ali njihove sposobnosti su ozbiljno degradirane. Iran ima i opciju zatvaranja Hormuškog tjesnaca, što bi ozbiljno poremetilo izvoz nafte i plina iz Bliskog istoka. Dotaknuo bih se uloge SAD-a. SAD je znao za planirani udar Izraela, no osim u obrani, gdje su i 2 američka razarača pružala potporu Izraelu, nije aktivno sudjelovao u napadima. SAD ima nekoliko opcija uključivanja u rat, od kojih je izvjesno da je neke već iskoristio. Prva je obrana Izraela, druga je dijeljenje obavještajnih informacija. 2 opcije još nisu iskorištene. Jedna je podrška SAD-a tankerima da Izrael održi svoju zračnu kampanju, jer udaljenost i broj dostupnih tankera ograničavaju Izrael u dubini i intenzitetu zračnih udara na Iran. Izravno uključivanje SAD-a u sukob još nije odobreno, ali nije ni nemoguće. Za početak, baze SAD-a poput onih u Kataru nisu napadnute. No retorika američkog predsjednika je da je udar bio vrlo jak i da Iran treba spriječiti da dođe do nuklearnog oružja. Snažno kritizira Iran i podržava Izrael. Za sada, čini se da Izrael ne treba izravnu američku podršku, iako treba vidjeti kako će se odviti nekoliko idućih dana. Jedan aspekt u kojem je američka pomoć poželjna jest udar protubunkerskim oružjem od 15 tona, Massive Ordnance Penetrator ili MOP, kojeg ima samo SAD i to samo s bombardera B-2. Oni se trenutno ne nalaze na Diego Garcia, s kojeg su povučeni nakon primirja s Hutijima. No, oni su jedina prava opcija za obračun s ukopanim postrojenjima koje Iran ima u Natancu i osobito Fordovu, te s iranskim podzemnim bazama za lansiranje balističkih raketa. Pojavili su se neki natpisi o novom izraelskom oružju koje je korišteno za tu svrhu, no ništa konkretno. SAD je danas trebao održati novu rundu pregovora o iranskom nuklearnom programu, no to je odgođeno. Teško se oteti dojmu da Izrael tajmirao udare tako da do tih pregovora niti ne dođe. Izrael je iznimno agresivan u svojoj vanjskoj politici. Usprkos izvješćima o sve više obogaćenog urana u Iranu, čak su i američke obavještajne službe izvijestile da Iran ne sklapa taj uran u bombe. Teško se oteti dojmu da američki predsjednik više vjeruje agresivnoj izraelskoj politici koja želi sukob pod svaku cijenu i protiv koje se lagano okreće ostatak svijeta, nego svojim obavještajnim službama. 2003. je poduzet napad na Irak zbog oružja za masovno uništenje, koja na kraju nisu postojala. Dokazi za nuklearno naoružanje u Iranu nisu jaki
i ovaj slučaj ima natrohe tih događanja, koja su, kako znamo, završila tragično. Ne zaboravimo da je upravo ovaj predsjednik 2018. godine povukao SAD iz sporazuma s Iranom o nadzoru nuklearnog programa sklopljenog 2016. godine. Svi potpisnici, agencije i države su tvrdili da se Iran pridržava svih odredbi tog ogromnog sporazuma. No sadašnji američki predsjednik je pod utjecajem Izraela tvrdio suprotno. Teško je reći da li je znao nešto što nitko drugi nije ili je samo htio razmontirati Obamino nasljedstvo, što je intenzivno radio cijeli prvi mandat. No teško je ne pomisliti da je to napuštanje sporazuma i ponovno uvođenje sankcija Iran gurnulo još puno jače na put, koji je rezultirao današnjim bombardiranjima, koja sigurno nisu bolja opcija od nadzora i dijaloga koji je onda postojao. Izvjesno je da je Iran nakon raskida tog sporazuma krenuo putem koji vodi do nuklearnog naoružanja, no ono što bi moglo biti da je sporazum ostao na snazi se ne čini lošijim od ovih današnjih tragedija. To bi bilo to za ovaj video. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal da ne propustite buduće videe i nadam se da se uskoro opet vidimo.